11 sati i s obzirom na činjenicu da smo to 24. veljače svi skupa doživjeli jednu hladnu, brutalnu agresiju i invaziju Rusije na Ukrajinu, koja, kao što vidimo, ima posljedice ne samo za Ukrajinu i za ukrajinski narod, nego ima ogromne posljedice na temelje međunarodnog poretka, na flagrantno kršenje međunarodnog prava, na ugrožavanje stabilnosti i sigurnosti puno šire od same Ukrajine, moramo, kao i sve ostale zemlje, donositi odluke kako bismo se usprotivili ovakvom ponašanju koje zaista ne samo ničim izazvano, nego krši sve temelje sigurnosnog poretka u Europi, pa i u svijetu. I stoga smo razmatrali pripremu sutrašnje sjednice vlade, dakle imat ćemo jednu izvanrednu sjednicu vlade sutra ujutro, odnosno u 12 sati, i pripremili smo paket mjera i informacije o svemu onome na čemu brojni resori rade ovih dana. Prvo, ja sam se i danas, kao što se čujem svaki dan proteklih dana i ranije, razgovarao sa našom veleposlanicom Ukrajini, gospođom Maricom Džamić. Prema podacima koje raspolaže ona i naša konzularna služba u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova, u Ukrajini je još negdje ispod 50 naših građana, dakle između 35 i 50, dio ljudi koji su radili u misiji Europske unije, tamo misiji OSS-a, su u procesu evakuacije ili su mnogi od njih već vraćeni u Hrvatsku, a veleposlanica i dalje tamo i u kontaktu je sa svima njima, te će im veleposlanstvo biti na usluzi i na pomoći ukoliko žele napustiti ukrajinski teritorij. Drugo, mi smo u procesu donošenja odluke o osnivanju međuresorne radne skupine koja će se odnositi na prihvat izbjeglica iz Ukrajine. Pratite informacije, već su i jučer i danas u Hrvatsku stigli određeni ukrajinski građani, a mi ćemo temeljem iskustva koje imamo iz Domovinskog rata i u skrbi za izbjeglice iz Bosne i Hercegovine ponuditi naša iskustva. Proces će koordinirati Ministarstvo unutarnjih poslova, stožer civilne zaštite, bit će uključeni baš svi resori koji u tom procesu trebaju sudjelovati i pomoći ćemo da se prihvati određeni broj ukrajinskih izbjeglica u Hrvatsku. Ujedno donijet ćemo i zaključak o osnivanju ekspertne radne skupine na razini Ministarstva zdravstva radi zdravstvene zaštite ljudi koji će doći u Hrvatsku u sljedećim danima kako bismo i sa te strane osigurali adekvatne pripreme. Sastanku ministara vanjskih i europskih poslova na koji će sudjelovati ministar Grlić Radman. Nakon toga vjerujem da će se donijeti odgovarajuće odluke i na razini Europske unije. Mi ćemo na vladi sutra donijeti zaključak na tu temu. Također donijet ćemo jednu odluku o stalnoj skupini za primjenu i praćenje provedbe međunarodnih mjera ograničenja, dakle restriktivnih mjera, koja će se također, s obzirom na dinamičnu situaciju vezanu za rat u Ukrajini, baviti ovom temom na dnevnoj razini. Mi ćemo također donijeti i određene odluke o potpori Ukrajini, koja je žrtva agresije, koja će se odnositi na obrambenu suradnju, prije svega zaštitnu opremu, ali određenu drugu opremu, kako bismo odgovorili na njihov zahtjev. Također, u tijeku je i rasprava koja se trenutno vodi, jer upravo ministar Marić došao iz Francuske, gdje su ministri financija raspravljali o isključivanju iz sustava SWIFT-a, dakle međunarodnog sustava platnog prometa i plaćanja. Vode se rasprave na tu temu i uvjeren sam da ćemo tijekom današnjega ili dana postići konsenzus na razini Europske unije kada je riječ o sustavu plaćanja. U svakom slučaju, sutrašnja sjednica vlade ima karakter koji je direktno vezan za napore koje radimo mi kao Hrvatska, ali kroz sudjelovanje u svemu onome što radi Europska unija kako bismo pomogli Ukrajini i svojim potezima još jednom upozorili na neprihvatljivost agresije na Ukrajinu koju je provela Rusija u
dana i još jednom izražavamo i našu solidarnost i naravno žaljenje za svim žrtvama koje su se dogodile već ovih dana, dakle to su izgubljeni životi i vojnika i civila i smatramo da je to neprihvatljivo i tome se protivimo i naravno osuđujemo agresiju. Evo, to bi... Ali mi zapravo nismo uspjeli, bar ja nisam, ako vi jeste, bilo bi mi drago da nam pojasnite. Meni se čini da to nije do kraja. Znači, Rusiji će se ostaviti nama svima i njima će se ostaviti nekakav prostor za trgovinu. Kakvog onda to smisla ima? Dovoljno je da je jedna banka u sustavu. Da. U ovom trenutku rasprave o modalitetima traju, s obzirom da se isključivanje i SWIFT-a, kao što je pratite u konačnici i u međunarodnim medijima i analize svih država članica i stručnjaka koji se bave ovom temom, u ovom trenutku vodi se vrlo detaljna rasprava na razini stručnjaka koji će predložiti da odbor stalnih predstavnika, najvjerojatnije kao tijelo koje će formalno nositi odluke, donese odluke koje su u ovom trenutku takve da o njima postoji konsenzus. Dakle, mi smo o tome načelno razgovarali i u četvrtak navečer na sastanku Europskog vijeća. Pregovori se vode, takve odluke imaju velike reperkusije i zato u ovom trenutku traju još rasprave koje će se produžiti i večeras. Ali to su u konačnici političke, a ne stručne odluke. Kako je uopće moguće da mi donesemo nekakvu sankciju Rusija, da pritome mislimo da ćemo mi proći lišo? To su političke odluke, zato znači, zašto su... samo na pola? Uvijek nije to na pola, u ovom trenutku, budući da se još vode razgovor i ne mogu vam detaljno reći koliko će biti sveobuhvatan taj paket koji se odnosi SWIFT-a, odnosi na SWIFT-a, ali tijekom večeri će već, nakon što sudjeluje na sastanku ministara, ministar Regović nam moći izvijestiti javnost o tome dok smo stigli. Se i Ministarstvo obrane je tu pripremilo jedan prijedlog oko kojega mislim da ćemo se usuglasiti tijekom večeri i sutrašnjega dana. Ujedno ćemo o tome obavijestiti predsjednika Republike. Što bi Hrvatska slala i u koje vrijednosti? To ćemo vam sutra kazati. Ima još pitanje, kolega? Da, predstavljamo samo za ovaj zračni prostor. Neke zemlje su to već učinile, tako to da mi već nismo ranije i spominjali ste procedure. Kad onda očekujete da bi zaista se mogli zabraniti kako to mora ustupiti na snagu? Gledajte, mi smo tu što se tiče naših procedura i naših procjena apsolutno na vrijeme i svi su u okvirima, budući da znamo od prvog dana da će doći do kolektivne odluke Europske unije, deklaratorna politička volja je tu više nego jasna i mislim da će te odluke stupiti na snagu po mogućnosti već sutra, a mi ćemo donijeti provedbene odluke na sjednici vlade. Dakle, želimo da politički se vlada o tome očituje. Ovo sve što ste do sada vidjeli, to su odluke nekih tijela, agencija, ministarstava, ali su sve u načelu političke odluke koje trebaju crpiti svoje temelje na onome što kaže vlada, a vlada će donijeti paket odluka svojeg. S predsjednikom u četvrtak razgovarali smo u petak, nakon što se ja vratio iz Brisela, prema što bio na NATO-u. Moje mišljenje je bilo da je ovo više nego očit razlog da se zovemo sjednicu Vijeća za nacionalnu sigurnost, toga sam poslao i pismo, čekamo njegov odgovor, to morate pitati njega. Vlada neće čekati sada da se održi sjednica Vijeća za nacionalnu sigurnost, nego će sutra donositi odluke koje su u našoj ingerenciji. Komunicirate oko svih ovih odluka, sami ste malo prije rekli da neki nisu imali takav stav od početka, pretpostavljam da ste aludirali na predsjednika. Malo odirao sam na broj, ljudi, čitajte malo članke, dobro, koliko je tu bilo ljudi, ali stvar je bilo jasna. Dakle, mi smo markirali našu poziciju, jasno komunicirali, odmah kad se u četvrtak ujutro počela događati agresija, definirali temeljnih pet točaka, ja sam prije sjednice vlade obavijestio predsjednika o tome koja su naše stajališta, ja sam ta stajališta vlade kazao u četvrtak, na tom kraju nastupao u četvrtak na Europskom vijeću, vratio se iz Brisela, nazvao ga i objasnio što se događa, kako je tamo bilo. On je nastupio potom na video summitu NATO-a. Ja sam poslao u četvrtak popodne pismo gdje se nađemo u formatu Vijeća za nacionalnu sigurnost. Čekam njegov odgovor. Po zakonu mi moramo to vijeće sazvati skupa. Dakle, to... Niste se međuvremeno čuli telefonski ili razgovarali od tog četvrtka, danas je nedjelja? Niste me pratili, dakle,
poslušajte me dobro. Dakle, čuli smo se u četvrtak ujutro, markirali poziciju vlade, komunicirali na vladi, zastupali na Europskom vijeću. Vratio sam se u petak iz Brisela, čuli smo se u petak, prenio sam što je bilo, on je nastupio na videokonferenciji NATO summita. Dakle, čuli smo se dva puta, i u četvrtak i u petak. S tim da sam ja u četvrtak popodne prije ulaska u Brisel, s obzirom da vidim kuda ovo ide, poslao pismeni dopis da sazovem zajednički vijeće za nacionalnu sigurnost. U meni se to moglo već obaviti odmah u petak između dva ta summita. On za sada još nije odgovorio. Što se mene tiče, sutra ujutro ne možemo da pripremamo sjednicu vlade, vlada će donijeti svoje odluke i idemo dalje. Dakle, mi ćemo se naći kada formalno se postigne pravna pretpostavka da se možemo naći, a to je da skupa pošaljemo dopise ostalim članovima Vijeća za nacionalnu sigurnost. Prema tome, to je sada do predsjednika, ja vjerujem da će se to dogoditi. Kad će se dogoditi, to u ovom trenutku više ovisi o tome što će on na kraju odlučiti. Po meni to se moglo dogoditi i danas, i jučer, možete dogoditi sutra, ako hoćete, ali se sad sigurno neće dogoditi do iza sjednice vlade. Mi nećemo čekati, dakle, vlada je tu, odgovorna situacija je vrlo ozbiljna, loša, loša je naravno po Ukrajini, loša je po cijelu Europu, po cijelu svijet, po međunarodni poredak i zato idemo naprijed. Dakle, mi smo tu da rješavamo stvari u okviru naših odgovornosti i nadležnosti, to ćemo činiti. U kontaktu smo naravno sa Fortenovom, svoje vrijeme i oko njenog funkcioniranja i oko ovih mjera koje se donose. Stalne konzultacije su i naših ministara s njima, tako da kad smo već napravili ogromne napore da nam naša najveća kompanija ne propadne zbog tuđih grešaka i ogromnih dugova i kad smo sačuvali radna mjesta, sačuvali dobavljače, sačuvali OPG, sačuvali naš gospodarski i financijski sustav prije 5 godina, naravno vodimo računa o tome da sad ove okolnosti nas ne dovedu u situaciju da nešto što je bila gotovo glavna ekonomska tema, da ne zaboravim brodogradnju, u prvom mandatu dođe u problem, želimo da kompanija funkcionira ovdje u Hrvatskoj. Eto, ima još nešto? Da, još vezamo za... Nikako kraja, predsjednice. Marko, šta ćemo ovo sada? Vi ste krivi, evo još ovo. Nisam ja kriv, nego sam tu na raspolaganju, jer je situacija ozbiljna. S obzirom na sve što je predsjednik Milanović do sada govorio o Ukrajini, Rusiji i svemu, jel očekujete da sad ovaj paket mjera zapravo dobije njegovu podršku i da li trebate podršku vezanu za oružje? Ne, mi imamo mogućnosti donošenja svih odluka sukladno ovlastima vlade, a mi ćemo ga obavijestiti o svemu što činimo, kao što smo sad obavijestili hrvatsku javnost. Ja mislim da on polako napušta svoje pozicije od prije, ne znam, mjesec dana, koje su za mene bile neprihvatljive i dolazi na ovu pravu stranu hrvatske pozicije koja je bila ista to je zadnjih ne znam koliko godina. Ali to je bit ovdje. Jako je važno sada da javno shvati tko, što, kada, kako govori i za kakva načela i za koje politike se zalaže. Mi smo ovdje konzistentni na pravoj strani cijelo vrijeme, a nismo nikada zastranili ili napravili krivi potez.